Medication Care is a huge company. This is, I can say, one of the maybe the 681st store. I don't know what that. We have more or less 700 stores around the world. So this is one of these, the newest one, and we are very proud to be one of these store of this network. Time is finished, or is finished the time? It's a message of cut off. Okay, I go fast. And only 2 points I would like to touch again, and I finish, I can say. And first of all, you will find here a lot of own brand. What are the own brand? Is the brand that is produced on our requirement of medication care. Products for professional, for restaurant. After you will have a chance to drink our Rioba coffee. Rioba is one of our own brand. Only Metro can sell this product, and our customer too can sell. You will taste in our small kitchen, we have a professional great chef that can show you how to prepare in this environment incredible tasty food using our products and our own brand. So please, when you make the tour of our store, you will find a lot of this product on the shelf, and please make the question that you like, because we are able to answer to have all of them. Last but not least, I can say that this store was open in a very short time. I'm arrived 7th of November, so I'm not the right person, because all what I see today was not done by me, was done by my team. They did an incredible job. In less than 2 months, from zero, they built this. 2 months. I really have to thanks all the people, starting from Dean Costo, manager, to all his team, head office, because they make something miracle. Miracle, because I was really saying it cannot be, and it is. So please enjoy the visit, enjoy our store, and I hope that you will, all of you will be soon our customers, because if you are professional, our door is always open. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Turati. Evo, ukratko da kažem ono što je gospodin Turati rekao. Gospodin je sa zadovoljstvom pozdravio poštovane predstavnike gospodarske i obrtničke komore, predstavnike gradske i županijske vlasti te poslovne partnere, kolege i drage goste. Istaknuo je da je današnji dan za djelatnike metroa poseban, jer nakon 5 godina, koliko je prošlo od posljednjeg otvorenja veleprodajnog centra u Osijeku, nastavljaju sa širenjem metroa. Napomenuo je da Metro Cash & Carry ove godine slavi 10. obljetnicu poslovanja u Hrvatskoj, a otvorenje prvog Metro Pro centra istaknuo je kao najbolji poklon koji su mogli pružiti vjernim kupcima, kao i zaposlenicima u Metrou. Metro kreće s daljnjim razvojem prodajne mreže putem Metro Pro centara manjih formata, kojima će se još više približiti profesionalnim kupcima kako bi im bili nadohvat ruke u najbližem susjedstvu. Gospodin Turati također je istaknuo kako su prvi Metro Pro centar odlučili otvoriti upravo u Varaždinu zbog velikog potencijala ove regije te velikog broja sadašnjih kupaca, kako bi im omogućili brzu i efikasnu kupovinu po najboljim cijenama. Metro Pro je veleprodajni centar manjeg formata, a ovaj prvi u Varaždinu obuhvaća prodajnu površinu od 1600 m2 te zapošljava 22 radnika s područja Varaždina i okolice. Asortiman ovog centra smo pažljivo odabran kako bi najvećim dijelom pokrivo profesionalne potrebe ugostitelja i trgovaca, a gospodin Turati posebno istaknuo implementaciju HCCP-a tokom cijelog procesa isporuke proizvoda u Metro Pro centar, čime je zajamčeno da će svi svježi proizvodi tijekom cjelokupnog procesa isporuke od dobavljača do Metro Pro centra biti transportirani u skladu s HCCP načelima. Posebnost Metro Pro centra je između ostalog i to što svu robu koja nije izložena na policama Metro Pro centra, a nalazi se u redovnoj ponudi Metroa, dakle kupci mogu naručiti u samom centru ili putem telefona, faksa i e-maila. Obaveza Metro Pro centra je da naručenu robu dostave u ovaj centar u roku od 24 sata gdje kupci mogu preuzeti. Metro Cash & Carry, vodeći svjetski trgovački centar u samoposlužnoj veleprodaji, već više od 4 desetljeća postoje u 30 zemalja svijeta s preko 680 veleprodajnih centara i 100 000 zaposlenih.
Gospodin Turati također je istaknuo da je tvrtka svoju poslovnu strategiju usmjerila na top 6 vlastitih robnih marki koje su nositelji ponuda. Aero Fine Food, Horeca Select, Rioba, H-Line i Sigma. Maybe I'm a little bit longer than your speech, but najveći dio robnih marki u Metrovu ponudi čine proizvodi domaćih proizvođača, čime Metro potiče lokalno gospodarstvo, a ulaskom u Metro proizvođačima omogućujemo da svoje proizvode izvoze i u druge zemlje u kojima Metro posluje. Iskoristio je ovu priliku da se zahvali svim radnicima i poslovnim partnerima koji su sudjelovali u otvorenju ovog centra, kao i predstavnicima lokalnih vlasti koji su im pružili podršku u pripremnim fazama koje su prethodile otvorenju. I na kraju je istaknuo da su ovdje naravno zbog svojih kupaca koji će od sutra ujutro od 7 sati moći doći u Metropol centar i vidjeti jesu li ispunili njihova očekivanja. Još jednom I would like to thank you, još jednom se zahvaljujem gospodinu Angelu Turatiju te sa velikim zadovoljstvom pozivam gradonačelnika grada Varaždina, gospodina Gorana Habuša, da nam se također obrati s nekoliko riječi. Evo, poštovane dame i gospodo, poštovani uzvanici, poštovani predstavnici tvrtke Metro, srdečno vas pozdravljam u ime grada Varaždina, u moje osobno ime i prije svega želim vam dobrodošlicu u grad Varaždin. Neću govoriti dugo, tako da se nadam da me neće muzika morati upozoravati, pa evo da krenem sa onim bitnim što sam zapravo želio reći. Prije svega, isto tako iskoristio bih i ovu prigodu da čestitam tvrtki Metro 10 godišnicu boravka u Hrvatskoj. Dakle, prisutni ste ovdje od 2001. godine, međutim u našim srcima, glavama pa i običaju kupovanja prisutni ste još odavno prije kada nije bilo u Hrvatskoj, kad smo odlazili u Metro u Austriju i ta jedna navika i prijateljstvo i ljubav između Metroa i naših ljudi postoje već duži niz godina. Meni je posebno drago da evo 2011. godine Metro dolazi konačno i u grad Varaždin. Varaždin koji ima, ponavljam, tu tradiciju kupovanja u metrocentrima. Grad koji je prije svega grad i bio poznat, grad kao grad obrtnika, grad poduzetnika, koji i u ovoj recesiji još uvijek iznalazi načina dobro poslovati i koji su isto tako navikli i na kvalitetu i na prihvatljivu cijenu proizvoda koje tvrtka Metro nudi. Vaš dolazak znači jednu novu kvalitetu, jednu novu priliku za njih, dakle da vašim kvalitetnim proizvodima, prihvatljivim cijenama ponude i novu i prihvatljiviju i kvalitetniju uslugu na našem tržištu i vjerujem da će ta suradnja se nastaviti i bolje nego što je bila i do sada. Posebno mi je drago da ste izabrali grad Varaždin prema riječima gospodina Turatija, dakle i ovu regiju kao, da tako velim, pilot projekt za vašu novu inicijativu otvaranja malih metro produčana po cijeloj Hrvatskoj i vjerujem da ćemo i opravdati, dakle i ova regija, da će opravdati vaše očekivanja. Svim zaposlenicima tvrtke Metro, upravi tvrtke Metro, želim uspješnu poslovnu suradnju, želim puno sreće i želim puno zdravlja. Hvala lijepo. Da nam se pridružite na prigodnom domjenku i slobodno razgledajte naš metroprocentar. Ako želite, naravno, obavite kako kupnju, ako recimo niste stigli kupiti mlijeka. Još jednom se zahvaljujemo svima vama koji će svojim dolaskom uveličiti ovo svečano otvorenje. Uživite u zajedničku družinu. Thank you.